Dinamo jedanput Rijeka. Lokomotiva, mali Dinamo ili Dinamo 2, kako ga sve ne zovu, neki sarkastično, neki sa dosta podsmijeha, uglavnom u sjajnom ritmu u posljednje vrijeme, 6 utakmica nisu izgubili, odnosno bolje rečeno dobili su 5 utakmica u HNL-u, jednu u kupu i svoj posljednji poraz doživjeli su od Zadra tamo prije 2 mjeseca i zaista prepuni samopouzdanja. Bez tako velikog opterećenja kako Hajduk zbog svoje tradicije, zbog svog ugleda nosi na leđima, dolaze potpuno rasterećeni na ove dvije utakmice finala ovdje i to je također jedna ta psihološka prednost koja može biti vrlo bitna u ovoj utakmici ovdje. Hajduk 25 dana bez pobjede u jednom nizu utakmica također u kojima nije bio na onoj svojoj visokoj razini kako je imao veći dio jeseni i to je nešto što može sasvim sigurno zabrinjavati Igora Tudora koji evo danas debitira u trenerskoj ulozi ovdje na svom Poljudu. Debitirao je uopće na Hajdukovoj klupi protiv Splita prije nekoliko dana, ali na Poljudu je ovo njegov prvi nastup i evo momčadi koji nam je ponudio za ovo finale kupa. Dakle, na vratima će biti Blažević, ispred njega bi trebala biti četvorka Vršajević, Maloča, Milović, Jozinović, dvojica zadnjih veznih Ruben Lima i Tino Sven Ušić, Sušić i onda na bokovima Kuasi, Caktaš, Andrijašević tu iza Vukovića koji će biti jedini pravi istureni splitski napadač, ali vidjeli ste, vjerujem, kroz utakmice Hajduka u posljednje vrijeme da je taj Kuasi vrlo nezgodan i da vrlo često oni i Vuković mijenjaju svoje pozicije. Kod Hajduka nedostaje Antonio Milić i to je dosta velika, rekao bih, poteškoća za Igora Tudora od onih standardnih igrača ili igrača koji su dali najveći doprinos ove sezone Hajdukovim uspjesima. Lokomotiva ima puno ozlijeđenih, ali o tom nešto kasnije nakon što čujemo nacionalnu himnu. Vidjeli ste kratko sastav Lokomotive, ponovit ću ga još jedan put po pozicijama. Picak je dakle na vratima, Boras, Barbarić, Mesarić, Bručić ispred njega. Maleš je tu jedan korektor te srednje linije u kojoj su četvorica igrača, Pjaca, Trebotić, Antolić i Šitum. Kramarić je najistureniji Lokomotivin i najubojitiji napadač ove sezone. Ovdje može biti informacija 4-3-3, ovisi kako Lokomotiva ima loptu i kako to se gleda sa stručne trenerske strane. Andre Burilo iz Osijeka je glavni sudac, njegovi pomoćnici Dalibor Conjar i Hrvoje Barišić. Četvrti sudac je Tihomir Pejin. Tu su još i onaj peti i šesti sudac pored vratnica, Domagoj Ljubičić i Daniel Trampus za ova finala. Sudačka komisija je odlučila da sljedeće sezone u Hrvatskoj nogometnoj ligi od četvrt finala kupa ti sudci budu stalno na utakmicama naše lige i taj dio troškova će financirati UEFA. To bi trebalo pomoći da se raščiste neke dvojbe i možda lošije sudačke procjene. Burilo ima puno iskustva iz utakmica i čak i Dinama i Hajduka. Iz ovakvih utakmica poželimo i njemu da bude na toj visokoj razini. Evo kratko još strijelaca i učinka kroz cijelu ovu sezonu pojedinih igrača. U ligaškom i u kup natjecanju Kramarić 15 plus 3, Caktaš plus 9 plus 1 kod Hajduka. Što se kupa tiče, Šitum najbolji je strijelac kod Lokomotive, kod Hajduka trojica igrača po dva pogotka. Otišla je kompletna Hajdukova momčad neuobičajeno u trenutku kada je dakle već obavljeno ono zdrijebanje dolje lopte, odnosno strane.
pozdraviti Sjever Torcidu i zamoliti ih za podršku, jer ovo je izuzetno bitna utakmica za Hajduke. Hajduke juri Europu kroz kup, mnogi kažu da je tu puno bliže nego kroz HNL, jer recimo za Lokomotivom zaostaje 7 bodova, ispred su još i Split i Rijeka i Hajduk ima jedan dosta zgodan raspored, ali veliko je pitanje može li se tu ugurati i na taj način proći u Europu, a Hajduk bez Europe to je kao dobro jelo bez soli ili bez začina. Sve je spremno za, dakle, početak ovoga finala. Hajduk je dobio loptu. Hajduk je odabrao naravno ovu stranu gdje će Torcida biti za njegovih leđa za početak, kao pomoć, kao podrška koja bi ga trebala nositi u ovoj utakmici. Prije 17 godina ovdje je debitirao kao igrač na Poljudu Igor Tudor, mlad, tada je čuvao čuvenoga Marka Viduku. Hajduk je dobio 3-2 Dinamo. Vidjet ćemo kako će biti s njegovim trenerskim debijem. Na drugoj strani nešto malo iskusniji što se trenerskog posla tiče, ipak Tomislav Ivković, koji je s Lokomotivom napravio fantastične stvari ove sezone i možemo slobodno reći da je Lokomotiva daleko najveće osvježenje i dobitak HNL-a, ali i Hrvatskog kupa u ovoj sezoni. Milović je ispucao tu loptu daleko naprijed, to je igrač koji je s onom zaštitnom maskom, jer još uvijek nije zacijelio taj njegov nos. Ovdje je napravljen prekršaj na Vukoviću i zaustavljena je igra. U skoku je negdje dobio udarac od kapetana Leonarda Mesarića. Sušić, pa evo sada prostora možda za udarac, Caktaš je probao, ali stigao je neko od Lokomotivnih igrača to blokirati, mislim da je bio Maleš i sada žuti pokušavaju osvojiti loptu. Kramarić uspije to sačuvati, zaštititi se, ide naprijed Ivan Boras. Obratite pozornost na tog branića koji voli ovako ofenzivno stajati visoko, danas će, vjerujem ga, Hajduk pritiskati po boku. Vrlo zahvalan igrač za Tomislava Ivkovića, možda i najbolji desni branič ovoga trenutka u državi. Ali o tom potom. Ispravio ovdje pogrešku svojih suigrača Barbarić, pa će biti novi Hajduk, novi aut za Hajduk. Evo i statistike zadnjih 5 utakmica. Hajduk s 2 poraza od Rijeke i od Splita, Lokomotiva u jednom sjajnom nizu što se tiče i HNL-a i kupa. Trebotić, Maleš, pa ide lopta sasvim u pozadinu prema Barbariću i Mesariću. Dosta visoko dignute obje obrane na početku ove utakmice, da bi se probao skratiti taj prostor za igru i kombinatorika koja je kod Lokomotive jedan od jakih aduta. Antolić, Bručić, Kramarić, Bručić, i to je bilo dobro zamišljeno, međutim bila je to prejaka lopta, nije uspio do kraja iskontrolirati Karlo Bručić. Još jedan igrač koji iz drugog plana dolazi ovdje. Bokovi su inače jaka strana igre Lokomotive i Hajduk će morati tu obratiti puno pozornosti kroz ove dvije utakmice finala. Inače, Hajduk i Lokomotiva igraće i u nedjelju u ligaškom ogledu. To je također vrlo bitna utakmica, ali rekao bih od tri koje slijede u ovom kratkom razdoblju, vjerojatno za oba trenera ova je najvažnija. U njoj je važno stvoriti startnu poziciju za drugu utakmicu polufinala. Maleš. Još uvijek ratoborni Maleš, pa sada Maloča, pritišće ga tu Antolić i riješio je kapetan Hajduka to na najjednostavniji način. Ide lopta prema Blaževiću. Sušić, Luković, sa kratko to izbija Mesarić, pa Kramarić je zaustavljen prekršajem, kaže Burilo, bio to klizeći start Rubena Lime. Boras, Pjaca, već su tu Caktaš i Jozinović i zaustavljen je ovaj pokušaj Lokomotive da se približi Hajdukovom 16-tercu. Sušić,
Tražio je loptu Andrijašević, ali to nije bilo precizno, pa da vidimo tko će sada biti brži. Jozinović, skok Mesarića i primirio je to Sušić. Vuković, nema prekršaja Manasa, ljuti se tu sada Vuković, prosvjeduju gledatelji. U međuvremenu Lokomotiva to rješava, čisti ispred svog prostora i baca daleko loptu naprijed u ovaj ničiji prostor ovdje, tako da će biti aut za Hajduk. Kad god se ukaže prilika, Ivković će tražiti od svoje momčadi da visoko napadne Hajduk, da ne dopusti jednostavno iznošenje lopte, prije svega Rubenu Limi i Svenu Sušiću. Procijenio je da se tu može dosta toga napraviti i da se tu može uzeti lopta i onda u ovoj brzoj tranziciji kakvu ima Lokomotiva u svojoj igri lakše doći do Hajdukovih vrata. Ovo je bio prekršaj na Andrijaševiću. Vuković. Andrijašević. Kuasi mu se tu nudi, probao je potegnuti Andrijašević, ali to je laka zadaća za Dominika Picka. Maleš. Barbarić. Povukao se Hajduk gotovo na pola igrališta, tako da Lokomotiva bez problema može iznijeti loptu na dobrih 35 metara. Mesarić. Vršajević je to očistio ispred Šituma, ali opet Mesarić, pa Maleš i Vručić sada odlučuje potražiti tamo Borasa na drugoj strani. Boras. Pritišće ga Caktaš i uspijeva uzeti loptu. Sada Jozinović, ali nema nikoga od suigrača u sredini. Probao je odigrati na Vukovića, međutim na pravom mjestu tu za Lokomotivu našao se ipak Boras. Barbarić raspored svojih suigrača, ulazi sada Šitun također u središnicu napada, ali se on odlučuje za ovu kratku kombinaciju s Antolićem. Barbarić. Antolić. Boras. Antolić, dosta je tu preuzimanja sada igrača u sredini. Vidite i sami, čim se malo više napadne obrana s jedne ili s druge strane, dosta lako se gubi lopta. Kuasi. Kuasi čeka dolazak Vršajevića iz pozadine. Odlično proigravanje. Šitum to prati i uspijeva blokirati. Aut je za Bijele. Ponovno Kuasi. Vršajević. Još jedno ubacivanje rukama. E sada su oba igrača Hajduka koja su u blizini pokrivena i uspijeva to izbiti Šitum. Sada trk Jozinovića tamo prema lopti, kako je iza leđa dolazio Marko Pjaca, odlučio ipak to vratiti za Blaževića. Ovo je sada napravljen prekršaj tu, evo prilike možda Hajduku iz prekida, kad se igrom već u ovih prvih 8 minuta nije ozbiljnije uspio približiti vratima Lokomotive. Vuković će to izvesti, dolaze naprijed naravno Milović i Maloča. Picak raspoređuje svoje obrambene igrače, Vuković, neugodna lopta na prvu vratnicu, ali Maleš je to uspio iskontrolirati i očistiti. Benil Lima. Sušić. Jozinović.
Traži loptu u noge Andrijašević, kombinacija s Caktašem, čeka ga Antolić. Kuasi. Dolazi opet iz pozadine Vršajević, malo je neodlučan bio Kuasi, odlučio je ipak tražiti nekoga u sredini i to je bilo dovoljno da Lokomotiva to na trenutak samo zaustavi, a onda je napravljen novi prekršaj. Sada znatno bliže vratima Lokomotive, odlična prilika, možda čak i izravni udarac prema vratima, tu se okliznuo Trebotić i onda nije bilo drugog rješenja za njega nego da zaustavi Kuasija, jer se otvarao lijep prostor za Splićanima da se sasvim približe vratima gostiju. Vukovićeva ljevica je dobra, Vuković može pogoditi naravno iz ove pozicije izravno, ali može i tražiti nekoga od suigrača. 33 utakmice ove sezone, 9 pogodaka, sve u Hrvatskoj nogometnoj ligi. Za sada četvorica igrača Lokomotive u obrambenom zidu, tu je jedan Hajdukov, nogometaš koji pokušava malo omesti njihovu koncentraciju. Traže tamo Lokomotivini igrači da se i Kramarić približi 16 tercu i ovo je bilo lijepo. Izvanredno potegnuto, ali za malo pored vratnice. Pratio je dobro to mladi 21-godišnji vratar Lokomotive i nije bilo potrebe za intervencijom. 10. minuta, najljepši potez za sada. Vjerujem da ćemo to vidjeti nešto kasnije. Još jedan put, oba trenera za sada dosta aktivna u ovom uvodnom razdoblju, koriste maksimalno svoj prostor, sugeriraju kako odigrati, koga preuzeti i pripaziti da ne pobjegne slučajno, da se u ranoj fazi utakmice ne dođe u zaostatak. Naša draga Mirta Šurjak je dolje pored klupe. Mirta, da čujemo prve dojmove, kakve su reakcije Tudora i Ivkovića. Dakle, evo mene ovdje pokraj ovog trenerskog prostora. Teško je ovoj zaglušujućoj buci sa sjevera uopće čuti što govore, međutim moram ipak reći da je Tomislav Ivković dosta mirniji, dosta staloženiji od Igora Tudora, koji evo svako malo izlazi u ovaj trenerski prostor, gestikulira svoj momčadi i s tih gestikulacija ili ono što bi se splitski reklo govore na mote, razumijem da kaže svoj momčadi da igraju visoko, da napadaju visoko, da igraju što ofenzivnije. Eto, toliko za sada. Ovo na mote sam i ja razumio. Idemo dalje. Korner je Vuković uspio iznuditi, evo, udarca iz kuta, pokušao mu se tamo približiti Jozinović, čini mi se da to odigraju na brzinu i uspjeli su to složiti. Sada Sušić i nije uspio stići na tu loptu, ali kao ideja zanimljivo rješenje i malo je nedostajalo da tu Andrijašević dostigne tu loptu i da možda zaprijeti ozbiljnije Lokomotivinim vratima. Milović. Caktaš. Spasio samo da lopta ne ode van igrališta, pa onda Barbarić. I sada trk Milovića i Kramarića. Maloča. Pritišće ga tu Antolić. Jedini slobodan igrač je Milović na drugoj strani. Andrijašević, bez panike, Hajduk sada izbio loptu, evo prostora u sredini. Ako to povuče brže Caktaš, otvorit će se prostor za udarac, ali presporo je to radio Caktaš. Stigla je još jedna osamnaestica tu i Šitom je uspio blokirati taj njegov udarac. Ovo je pjaca, to je prekušaj, ali nije suđen. Pustio je sada Burilo da se igra dalje, griješi ovdje Pitak i moglo je biti vrlo neugodno za Lokomotivu, evo novog udarca iz kuta. Prva nesigurnost mladog vratara Lokomotive koji solidno brani ove sezone, ali još nije onaj vratar na kojega bi se do krajnjih granica mogla Lokomotiva osloniti, ali razumljivo je s obzirom na njegovih samo 21 godinu. Kuasi tu najbliži vrataru Lokomotive, da vidimo Vukovićevu loptu na koga će ići. Na prvu vratnicu tu je probao Milović se provući i uspio izgubiti još jedan udarac iz kuta. Ostavit će to sada Vuković za Caktaša, on će sam otići tu u sredinu. Vršajević jedini izvan 16 metara, unutra za sada šestorica igrača Hajduka.
ljevicom nije išlo, da vidimo što će desnica napraviti i opet se uspijeva obraniti Lokomotiva, ali sada se otvara prostor, zaboravili su žuti na Marija Maloću koji se našao u dobroj poziciji, međutim taj trzaj okrej glavom bio je slab i Hajduk propušta jednu veliku, sasvim neočekivanu prigodu koja se ukazala njegovom kapetanu. Tu je Kuasi bio iza leđa, ali nije bilo podignute zastavice. Šajević na ovoj drugoj strani, opet se diže brzo spupe tamo Tudor da bi nekoga posavjetovao i ovdje su Kuasi i Šajević uspjeli sačuvati loptu za Hajduk kada se činilo da je ona već izgubljena. Kuasi, postavljeno mu je začudo dosta prostora. Kuasi i otvara se odličan prostor sada za Sušića, trese se vratnica i Caktaš ne uspjeva iz drugog pokušaja. 15. minuta, najljepša akcija do sada. Dino Sven Ušić, fantastičan udarac 21-godišnjaka, pogledajmo to još jedanput, odapeo je svom snagom, prekrasno stisnuo tu loptu i završilo je na vratnici, ništa tu nije mogao vratar Lokomotive, iako se silno potrudio i spružio koliko je dugačak, međutim spasila je vratnica Lokomotivu, a sada udar žutih, Kramarić. Šitom. Čeka ga Vršajević, već je izbačen iz igre. Evo dobre kombinacije, fantastično proigravanje. Fantastično proigravanje, ali čini mi se da je Šitom ipak malo tu bio brži nego što je trebalo i podignuta je zastavica tamo na drugoj strani. Suđeno je zaleđe. Pogledajmo to sada iz ovog kuta još jedan put. Da, mislim. Trebalo bi zaustaviti, da. Evo, taj nagib tijela napred je, čini mi se, bio odlučujući. Tu je suđeno zaleđe. Polako se rasplamcava utakmica, to je apsolutno dobro. Očekujemo, kažem, lijep nogomet jer Hajduk jednostavno ne smije zakazati ovdje pred svojim gledateljima na Poljudu, a Lokomotiva je jedna vrlo mlada, školovana, dobra momčad koja je malo čekala Hajduke i sada se i ona otvara i sada pokazuje to svoje pravo lice i zbog čega drži drugo mjesto HNL-a. Šitum. Pokušaj da se pronađe Trebotić, ali je oprezan bio Milović. I da vidimo što će reći suci. Lopta je za Hajduk. Dinko Trebotić. Trebao je biti ona Hajdukova desetka nakon odlaska Ibričića. Međutim, nije bilo sudbine. Došlo je do nekakvih nesporazuma tu s trenerima na početku ove sezone. Kratko u Zagrebu i onda je pronašao svoju poziciju u Lokomotivi. Igra odlično u posljednje vrijeme i ima stalno mjesto u momčadi Tomislava Ivkovića. Čeka Mesarić da se neko ponudi od njegovih igrača naprijed. Ponovno se traži Kramarić, ali dobro skače Milović. Pa je tu u sredini bio s brojem 20. Kramarić uz Pjacu, međutim nije uspjelo to se završiti onako kako je zamislila Lokomotiva, ali sada može biti neugodno. Lijepo ubacivanje, dobro zavrnuta lopta Pjace. Blažević je dobro postavljen. Puno ćete vidjeti ovdje nogometnih djelatnika, trenera, naravno i menadžera koji ne propuštaju priliku da vide najbolje što ima u ovom trenutku Hajduk, odnosno Lokomotiva. Kraj je sezone polako i sigurno je da bi oba kluba željela ponešto i prodati i zaraditi na kraju da bi mogli dalje živjeti. Barbarić, malo nesigurnosti sada kod raščišćavanja ove situacije, pa Ruben Lima započinje novi napad Hajduka. Još jednom zanimljiva ideja, ali malo prejaka lopta za Caktaša. Zadnji Hajdukov trener koji je osvojio kup 2009-2010. Stanko Pokrpović. Hajduk je ovdje dobio najprije Šibenik 2-1 pa 2-0 u Šibeniku.
Ruben Lima. Caktaš. Čeka ga povučeni Boras, dolazi tu i Maleš u pomoć, lijepo je prošao Caktaš, Caktaš i Barbarić skida loptu u onom najvažnijem trenutku kada ju je trebao proslijediti prema Kuasiju. Ponovno Caktaš. Maleš. Ručić. Kramarić pa Bručić, prati ga dobro Kuasi na ovoj strani, to je motoričan igrač baš kao i Karlo Bručić i za sada odlična reakcija Hajdukovog napadača. Ali evo od te lopte Trebotića pa Antolić s druge strane, dolazi iz pozadine Boras. Antolić. Boras. Slobodan mu je Maleš tu u sredini. I promijenit će stranu Maleš, ima odličan pregled, međutim ovo je bila prejaka lopta za Bručića. Lijepo je vidjeti da se Lokomotiva nije zatvorila, da ne pokušava nekakvom defanzivom ovdje izboriti nekakav pravi rezultat, već da je došla, rekao bih, dobrim dijelom otvorenog garda, možda ne do kraja otvoreno, ali čekat će logično svoju priliku iz kontri, međutim spremna je, raspoložena, tako mi izgleda u ovom trenutku za otvorenu igru protiv Hajduka. Prekršaj Kuasija. Osamnaest godina samo imao je mladi igrač iz Vale Bjelokosti. Najmlađi igrač u Hajdukovim redovima. Po 90 minuta u posljednje 4 utakmice zabio je 2 pogotka do sad u 12 nastupa za Hajduk u karijeri. Trebotić. Barbarić. Antolić. Boras. Maleš, pa Boras u pozadinu prema igračima koji ovoga trenutka imaju bolji pregled igre i slobodnih su igrača na terenu. Kratko Trebotić, pa Mesarić. Šitum, ponovno Trebotić. I samo do Caktaša. Mesarić. Rebotić i opet će morati ići na prekršaj, ali mu je pobjegao Sušić i sada ima nešto više prostora Hajduk, ali nema preciznosti u ovom proigravanju. Pokupio loptu Šitom. Antolić. Pustio je to Borase jer je Hajdukov igrač zadnji dirao loptu, pa će brzo biti izveden taj out. Pjaca i Jozinović i Pjaca je za trenutak uspio izboriti, osvojiti tu loptu, ali je nije iskontrolirao do kraja i aut je za Splićane. Još jedan 18-godišnjak na terenu, on je najmlađi kod Lokomotive. Blažević i Mesarić su najiskusniji igrači gledajući od ovih 11 na jednoj i na drugoj strani koji su postavili na početku Ivković i Tudor. Nešto veći prosjek od 22 godine Hajduka i Lokomotive. Antolić. Kratko Kramarić, pa sada Maleš. Traži loptu Šitom u noge, bez obzira što je leđima okrenut. Ima u blizini Rubena Limu. Ponovno Antolić, ali nije dobro gurno to prema Kramariću. I sada Andrijašević pokušava iznijeti to naprijed kvalitetno za Pričane. Prekršaj Kramarića, povlačenje s leđa, mislim da će to biti ozbiljno upozorenje suca Burila, da, upravo tako i pokazuje napadaču Lokomotive. Za sada u ovih 23 minute dosta korektna utakmica, bez obzira što smo vidjeli tih 10 prekršaja. Vršajević, vrlo lijepo je izmakao Šitumu, Vršajević izvanredno ubacivanje, ali previsoko ipak za Vukovića. Sjajan je taj Avdija Vršajević ove sezone, uz Blaževića jedan od najstandardnijih i ukupno gledajući po dojmu najboljih igrača Hajduka, sasvim sigurno. Puštena je prednost ovdje. Andrijašević i popravio svoju pogrešku. Barbarić, novi udarac iz kuta za Hajduk.
Dobar osjećaj sada sudca Burila da pusti ovu situaciju za Hajduk. Silno se potrudio tu Franko Andrijašević, ali nije ipak uspio zavrnuti tu loptu u peterac Lokomotive. Nova zadaća za Caktaša. Maloča sasvim na ovoj drugoj vratnici, daleko pored njega je Mesarić, da vidimo tko preuzima Milovića. Barbarić, sprem 4, logično i očekivano. Andrijašević je ostao izvan igrališta, tamo treba će liječničku pomoć. Evo ubacivanja Caktaša i kao da nije primijetio da je Maloča ušao već u dubinu prostora Lokomotivine obrane i poklonjena lopta Lokomotivi. Ovo je stražnja loža Franka Andrijaševića u pitanju, to može biti izuzetno bolno i izgubili ga Tudor već u ovoj ranoj fazi utakmice, to će biti ozbiljan udarac za Splićane, a može biti ozbiljan udarac i u nastavku sezone jer to je ozljeda koja se ne liječi baš tako jednostavno. Iznijela je sada Lokomotiva loptu na Hajdukovu polovicu. Boras. Ramarić iza leđa Maloče, ali će ga sada preuzeti Vršajević. Dolazi u pomoć tamo toj desnoj strani Antolić. Pjaca na povratnoj lopti, nema nikoga. Još jedno zanimljivo proigravanje Marka Pjace, ali ga nisu razumjeli svi igrači do kraja. I sada Kuasi pokušava proći naprijed. Mesarić i Vuković. Vuković. Grenje rukom, kaže Burilo. Još tamo se konsultiraju liječnici i fizioterapeuti Hajduka sa ozljedom Andrijaševića. Za sada čini mi se da još neće doći do promjena tu. Konsultira se s njima Tudor, provjerava hoće li Andrijašević moći nastaviti igru. Među vremenu Lokomotiva traži prolaz prema vratima Blaževića. Boras, Kramarić, Antolić. Sve je u redu, čini mi se, s Andrijaševićem. Čeka dopuštenje Burila za povratak na teren. Šitel je ovdje igrao rukom i sada je zaustavljena igra. Može se Andrijašević vratiti na teren. Još poneki savjet onako u prolazu Igora Tudora. Ali ostavio je svejedno na zagrijavanju, čini mi se, mladoga Antonija Jakoliša za svaki slučaj. Naša Mirta se preselila u međuvremenu bliže klupi Lokomotive. Da ravnopravno ispratimo, da čujemo što poručuje Tomislav Ivković. Pa da, Tomislav Ivković, evo pomalo smireni, čini se od Igora Tudora, ponovo tražio do malo prije brži protok lopte prema naprijed, ali evo sad svojim igračima sugerira da je sve u redu, barem tako kažu na ovoj klupi, da su se dečki polako vratili u ovaj ritam utakmice. S druge strane gledam Igora Tudora, on je cijelo vrijeme, dakle, pozivao Franka Andrijaševića da se više angažira, da se više potrudi ovoj igri i cijelo vrijeme pokazuje igračima da igraju na Kouasija, koji evo po njemu čini se mogao bi ovoj utakmici biti iz asi iz rukava. Jedan još zanimljiv podatak ovdje je dobio Kouasi koji je evo u posljednjim kolima zaista sjajan igrač Hajduka. Jedan zanimljivi nadimak Kvasina, što bi značilo u prijevodu odsad, što znači da je otporan i postan. Evo vidimo jednu zanimljivu akciju, pa predlažem Dragi Ćosiću da preuzme sada mikrofon. Jozinović. Još nije prošla opasnost za vrata Lokomotive i sada to iznosi naprijed Pjaca. Ipak će doći do promjene kod Hajduka. Andrijašević nije sposoban nakon ove ozljede nastaviti utakmicu u onom priželjkivanom ritmu za Igora Tudora i ući će Antonio Jakolić. Sasvim sigurno razočaran Andrijašević koji ove sezone bio vrlo dobar
31 utakmicu je odigrao za Hajduk, 7 pogodaka, 6 u prvenstvu, 1 u kupu. I sada ćemo vidjeti što će Jakoliš napraviti na ovoj strani. Hoće li Kuasi možda proći tamo u sredinu na tu poziciju na kojoj je bio Andrijašević, jer pokazuje jednu zanimljivu živost i dosta teško ga kontrolira momčad Lokomotive, a da Jakoliš ostane na ovoj desnoj strani. Evo još jedan put tog trenutka. Klizeći start njega i Barbarića, i tu je negdje istegao tu stražnu ložu Franko Andrijašević i morao napustiti igru u 28. minuti. Novi prekid, nova prilika da Hajduk pokuša na taj način doći do vrata Dominika Picka. Zanimljivo rješenje i još jedna nesigurnost vratara Lokomotive, pa će biti novi udarac iz kuta. Tudor umeđu vremenu poziva ovdje Jozinovića na kratke konzultacije. Pogledamo sada tu situaciju. Sreća za Lokomotivu što to nije išlo u okvir vrata, jer to bi bio čisti pogodak. Vuković će biti sada ubacivač s ove strane, već 5-0 u kornerima. Opet šestorica Hajdukovih igrača u 16-tercu. Na prvu vratnicu sada ide Maloča, ali je previsoka lopta to bila za njega i izbacio je to Maleš. Što sa treće lopta u nogama Kramarića. Trebotić. Nešto se sporije vraćaju Splićani i brza tranzicija Lokomotive. Boras je već tu. Morao je proći tamo sasvim na drugu stranu Vršajević i uspio za trenutak zaustaviti nalet Brandića Lokomotive. Trebotić, Boras, Jaca, još jedan aut za žute. Riskantan pokušaj je Trebotića, pročitao je njegovu namjeru Jakoliš, ali nije uspio do kraja iskontrolirati loptu. Ručić, Antolić, Mesarić, Trebotić, pa Barbarić, ponovno Mesarić. Trebotić je tu ponudio se u jednom trenutku, bio Barbariću, ali odlučili su ipak kombinirati malo stoper i Lokomotive. Sada Boras za Trebotića. Antolić. Visoko sada oba branića Lokomotive, i Vručić i Boras. Antolić, Šitum je ušao u sredinu. Šitum, Maleš. Ima zanimljiv udarac iz ovakvih situacija, međutim ovoga puta lopta je otišla preko noge i nema prave opasnosti za Blaževića. Još se Lokomotiva ozbiljnije nije približila vratima Hajduka, još nije složila do kraja onu akciju da bi se zapucalo prema Blaževićevim vratima. Nedostaje malo tu mirnoće u tom zadnjem pasu, čini mi se, kod žutih. Iako u ovoj kombinatorici posjedu lopte u tranziciji, to za sada izgleda vrlo, vrlo lijepo. Kuasi. Nosi loptu Maleš. Barbarić. Može li to stići Pjaca? Ne, može biti aut za Milovića. Ili će to prepustiti Jozinoviću. Antolić. Odnijemo je loptu Ruben Lima, pa je onda Antolić napravio prekršaj i on je dobio ozbiljno upozorenje Andreja Burila, a u međuvremenu Torcida osjeća da je možda vrijeme za još malo glasniju podršku uz pjesmu Hajduku, da se proba u završnici ovog prvoga dijela nešto napraviti i doći do prednosti. Kuasi, opet se lijepo izmiče obrani Lokomotive. Kuasi, zanimljiva lopta u sredinu, ali malo kasni tu Jozinović, međutim još može biti neugodno i raščistio je to sada Mesarić. Cavić.
Caktaš, Caktaš, još jedan lijep pokušaj, ostavljen mu je prostor za udarac, iako vjerujem da igrači Lokomotive vrlo dobro znaju da Mija Caktaš može potegnuti odlično iz ovakvih situacija. 34. minuta, još uvijek smo kod 0-0, 10. minuta, onaj slobodni udarac Vukovića, 14. Maločin trza i glavom, ali nije bio pretjerano uvjerljiv i najljepši potez za sada u prvom dijelu, Sušićeva vratnica. Novi prekršaj. Sušić, Caktaš i Boras. I uspio se lijepo zagraditi Branić Lokomotive, tako da je izborio loptu sa strane, ali pritišće sada Hajduk također dosta visoko, ne dopušta Lokomotivi da lako osvoji teren i eventualno prenese loptu na njihovu polovicu. I evo Kuasija. Vuković, malo prejako je to poslano na bok, Kuasi, Kuasi, i to je preblizu, točno u ruke vratara Lokomotive. Ko će to primiriti, čini mi se Boras. Onda pogreška, točno u noge Jozinovića, koji uspjeva brzo to sada ubaciti. Kuasi, Kuasi, čeka ga Maleš i to je klizoći start, novi prekušaj, još jedna prilika. Hajduka tu u blizini 16-terca i Maleš je dobio upozorenje Andreja Burila. Nije nemoguće da on bude prvi igrač koji će dobiti žuti karton, jer na takvoj poziciji gdje mora korigirati dosta pogrešaka svojih suigrača u sredini, i vjerujem da i njemu ovo zadnja opomena osječkog suca. Opet puno Splićana u 16-tercu ili na rubu Lokomotive. Zadaća za Caktaša. Sada trojica najviših Lokomotivnih igrača u obrambenom zidu i tamo je probao to Vuković skrenuti, ali malo je požurio, podignuta je zastavica, suđeno je zaleđe. Pa pogledamo to još jednom, dvojica igrača Hajduka naprijed, Vuković najbliži lopti i zaustavljen je bio Hajduk u ovim trenucima. Kuasi, odgurno je rukama Brčića. Trebotić. Maleš. Barbarić. Mesarić. Brčić. Ponovno Mesarić. Kompletan Hajduk iza lopte u ovim trenucima, tako da obrambeni igrači Lokomotive strpljivo čekaju da se neko ponudi od suigrača. Probat će sada Mesarić pronaći Brčića, ali tu je Vršajević. Trebotić. Šitum. Šitum. I to je klizeći start Vršajevića, to će ipak biti prekršaj. I prvo ozbiljnije približavanje sada Lokomotive vratima Hajduka. Evo prilike njima iz prekida. Ako već kroz igru nisu uspjeli ozbiljno zaprijetiti Blaževiću, a ovdje razgovor ugodni Vršajevića i Burila. Trebotić je obično izvođač tih prekida kod Lokomotive. Da vidimo, otišli su naprijed naravno i Barbarić i Mesarić. Barbarić, obratite pozornost na njega, vrlo opasan ove sezone. Igra fantastično. 6 pogodaka kroz Hrvatsku nogometnu ligu za Lokomotivu. Uzeo ga je Milović. Nešto malo ima povlačenja tamo u 16-tercu, upozorava ih sudac Burilo.
Rebotić ide to prema drugoj vratnici, ali odličan izlazak Blaževića i lako je riješio to vratar Hajduka. Odmah je pokušao pronaći tu Jakoliša, ali oprezan je bio Bručić. Kuasi, Vuković. Probaće još jednom Sušić, blokirala je to Lokomotiva. Nova opasnost dolazi od Jozinovića. Jozinović za Sušića. I nije to uspio spisnuti onako kako je zamislio Tino Sven Ušić. To je bila odlična pozicija. Otvoreno mu je bilo dosta prostora. Možda je čak mogao i primiriti tu loptu, ali je probao onako potegnuti iz prve i nije dobro završilo za Hajduk. Evo još jednog lijepog pogleda iz ovog kuta prema istoku Poljuda, koji je vrlo lijepo popunjen i baš onakav ugođaj kakav i priliči finalu Hrvatskog nogometnog kupa. Lijep, vrlo konstruktivan u ovim trenucima. Kuasi, bježi Jakoliš na bok, razvlači malo Lokomotivinu obranu. Kuasi nije li malo predugo to oklijevao i ponudio priliku još nekim igračima Lokomotive da se vrate tu i stisnu taj obruč ispred svojih vrata. Ruben Lima. To je potkopavanje koje se lako čita i dugo putuje lopta, tako da nije imao problema Boras s tim da to iznese. U međuvremenu suđeno igranje rukom. Sušić je tu bio na toj lopti. Pet minuta do kraja prvoga dijela, bit će nešto malo nadoknade, sasvim sigurno. Trebotić. Izvanredno, a on tamo bježi po boku, pjaca, je li lopta u igralištu ostala i čini mi se da je ipak bila malo prebrza, nije uspio to pjaca zavrnuti onako kako je zamislio. Ali zanimljivo rješenje, opet Lokomotive i neopreznost tamo igrača Hajduka u obranjenom dijelu, prije svega Jozinovića i rekao bih Caktaša, koji također mu mora pomagati. Sve je bilo čisto, tu lopta je daleko otišla iza crte. Šitum. Trebotić. Barbarić. Antolić. I tišće ga tu Vuković, ali je nedostajalo da uzme tu loptu. Antolić. Maleš. Mala neodlučnost i to je bilo dovoljno da Milović reagira ispred pjace. Mesarić. Boras, prejaka lopta prema pjaci. Ali evo i pogreške Hajduka, pa nova prilika za Borasa. I sada će to biti prekršaj Jozinovića. Šitum, izvlači se ovamo sasvim na bok Kramarić, ali opet dobro postavljeni Vršajević, pa Jakoliš greda prema Vukoviću. Vidite dolje u kutu kako Ivković pljeskom pozdravlja ovaj potez Trebotića, koji nije dopustio Vukoviću da lako primiri tu loptu, iako je završila u autu za Hajduk. Maleš. Kramarić. Još uvijek Kramarić, Jakoliš, pa onda Vršajević i lopta je za Hajduk. Hajduk izgubio loptu, pa će pokušati iz pozadine opet Barbarić i Mesarić složiti novi nalet Lokomotive u završnici prvoga dijela. Dvije minute su još ostale.
Barbarić. Antović. Moras. Ljubi se Pjaca. Nisu ga uspjeli zaustaviti Ruben Lima i Jozinović. Aut je za Borasa. Kramarić. Boras. Popravit će to Pjaca, odličan dribling. Pjaca i još jednom je gurno jače loptu nego što je trebalo, tako da nije bilo prostora za ubacivanje. Čekali su to tamo nestrpljivo Kramarić i Šitum. Maleš, Antolić, malo na pamet je to gurnuto prema Bručiću, ali je to ipak uspio iskontrolirati branić Lokomotive, pa ponovno Mesarić, Trebotić, ima nekoliko rješenja, odlučio se za Šituma. Troši vrijeme sada Lokomotiva, svjesna da je to zadnja minuta prvoga dijela. Vidjet ćemo uskoro hoće li biti nešto nadoknade, možda jedna minuta u prvom poluvremenu. I rekao bih da Hajduk može biti zadovoljan svojim prilikama jer je ukupno ostavio bolji dojam. Imao je i taj sjajni potez Sušića u 15. minuti na vratnicu, ali zadovoljstva ima i Lokomotiva jer je nakon prvih 45 minuta 0-0 na Poljudu. Da bi to bez ikakvih razmišljanja potpisao i na kraju Ivković. Vršajević. Jakoliš. Jakoliš malo se zaigrao kao da je zaboravio da stoji u samu crtu i otišao je s loptom zajedno u aut. Sada Maloče, Sušić, Kuasi i opreznija je sada Lokomotiva kad Kuasi ima loptu nakon što im je nekoliko puta napravio nerede, sada idu čvršće prema njemu i s najmanje dvojicom igrača. Prvo poluvrijeme je dakle iza nas, 0-0 na Poljudu. Pokušat ćemo sada se spustiti dolje prema našoj Mirti da vidimo možemo li doći do nekoga od igrača Hajduka i Lokomotive, da čujemo njihova razmišljanja nakon prvog poluvremena. Tako, evo pokraj mene Sven Tino Sušić. Hajduk u ovom dakle prvom poluvremenu dominantni, agresivni. Evo, jeste li možda žalosni zbog ove propuštene prilike u 15. minuti? A je, žao mi je, vidio sam je u golu. Ja mislim da smo se dobro postavili na terenu, da ne puštamo im da igraju što oni vole i nemaju prostora uopće da nas nadigravaju. Ja mislim da moramo nastaviti tako i nadam se da ćemo zabiti gol. Jeste li vi zadovoljni osobno igrom Hajduka? Jesam, zadovoljan sam. Dobro igramo, moramo sad nastaviti tako. Dobro, hoće li možda neigranje Andrijaševića u nastavku biti Hajdukov hendikep? On je ipak jedan od ključnih igrača. Je, možda će to biti, a moramo igrati bez njega. Imamo na klupi dobrih igrača i probat ćemo i bez njega to dobro odraditi. Dobro, hvala vam lijepa. Evo je pokraj mene Andrej Kramarić. Igrate dosta oprezno u ovom prvom dijelu poluvremena, praktički jedan put niste zapucali prema okviru gola. Pa dobro, vidimo da utakmica vrlo tvrda. Na neki način u prvih 10 minuta smo se dogovorili da malo stisnemo pa da se malo povučemo. Jer sve je to dio taktike i nadam se da ćemo drugo poluvrijeme stvoriti neku šansu da ćemo to iskoristiti. Znači li to da ćete možda igrati malo ofenzivnije, agresivnije u drugom poluvremenu? Pa vidjet ćemo, sigurno da ćemo pokušati. Normalno da nije lako na ovom terenu pred ovom publikom, ali da ćemo sve od sebe i kažem, vjerujem da ćemo napraviti neku priliku i da ćemo iskoristiti to. Hvala lijepa. Hvala Mirti, evo dakle tako je završilo prvo poluvrijeme, vidjet ćete sada i statistiku koja će posvjedočiti samo dominaciji Hajduka, gledajući i naravno udarce, 7-3 na drugoj strani, jedan pokušaj Lokomotive, niti jedan u okvir vrata, posjed lopte na strani žutih, ali za sada je to ona takozvana jalova premoć. Po 10 prekršaja na svakoj strani u prvom dijelu, ali očekujem da se još više rasplamsa igra u nastavku i da nam finalisti kupa ipak ponude malo veći užitak. Kratki predak, cijenjeni gledatelji, pa ćemo se brzo vratiti na polje.
Evo nas cijenjeni gledatelji ponovno na Poljudu, čekamo početak drugog poluvremena, finale Hrvatskog nogometnog kupa. Hajduk 0, Lokomotiva 0 nakon prvih 45 minuta. Hajduk bolji, Hajduk je imao nekoliko solidnih prilika, posebno je lijep potez bio onaj Sušića u 15. minuti kada je pogodio vratnicu, ali u dobroj prilici bio i Maloća u 14. minuti, međutim nije završilo s pogotkom nakon ovog prvog dijela. Hajdukova momčad ovoga trenutka izlazi na teren, evo vidite njihove pokušaje, udarce izvan 16 metara, udarce dakle glavom, uglavnom dosta jednako pravno raspoređeno i vidjet ćemo kako će reagirati sada Lokomotiva u nastavku. Ivković je jednim velikim dijelom uspio iskontrolirati Hajduk, međutim naprijed ništa Lokomotiva nije napravila, ima dobrih kvalitetnih rješenja i tu Lokomotiva sasvim sigurno može, ako ta tranzicija se još malo samo ubrza, napraviti dosta nereda i problema Hajduku. Mislim da neće biti nikakvih promjena na početku drugog dijela jer nemaju razloga za to ni jedan ni drugi trener. Hajduk je imao onu jednu prisilnu promjenu u prvom dijelu kada je Antonio Jakulić zamijenio ozlijeđenog Franka Andrijaševića. Ovo je jedna mala skupina Lokomotivinih navijača koja je ovdje zanimljivo ostala na ovoj zapadnoj tribini, ali ne u onom kavezu takozvanom na Poljudu, nego je tu u blizini nekoliko policajaca pored njih. Za sada su se malo čuli u prvom dijelu, ali ih je u ovoj silnoj buci, možda sada i već 17.000 gledatelja na Poljudu, objektivno bilo teško čuti dolje na teren. Ali oni ne izazivaju takav antagonizam kao navijači nekih drugih klubova koji dolaze ovdje, pa zbog toga i vjerojatno i nije bilo potrebe da ih se preseli na drugu stranu. Sve je spremno za početak, idemo vidjeti što će nam donijeti drugo poluvrijeme, što će nam donijeti nastavak. Za sada Hajduk može biti zadovoljni igrom, Lokomotiva rezultatom nakon prvih 45 minuta. Još jednom Andrej Burilo provjerava sa svojim pomoćnicima je li sve spremno i svaki trenutak Lokomotiva će krenuti s centra. Ako ste slučajno propustili prvih 45 minuta, samo kratki podsjetnik, 7 udaraca Hajduka prema vratima Lokomotive, 3 su bila u okvir, Lokomotiva je pucala samo jednom prema Blaževiću i to je otišlo pored vratnice. Mesarić. Samo do Milovića koji će to spuštiti prema Trebotiću, pa onda Kramarić i još jedan put Trebotić. Mesarić. Barbarić, nudi se na ovoj desnoj strani aktivni Boras, ponovno Trebotić, Maleš, Antolić, Slobodan je tu šitom, ali ga je ispratio do kraja Ruben Lima, pa novi pokušaj Antolića da pronađe nekoga od suigrača slobodnih, Ručić, Mesarić, sada lopte za Šituma. Nudi se tu Kramarić, Antolić. Brzo su se stvorila dvojica igrača Hajduka u njegovoj blizini. Sada Kramarić vidi slobodnog Borasa koji dolazi na ovo s ove druge strane. Ima dosta prostora, ali malo teže kontrolira loptu. Pjaca. Pjaca voli dribling, voli slalom. Ovdje je bilo ipak malo pregusto i nije uspio proći. Sada pogreška Mesarić, ali popravit će to tamo Bručić. Vuković. Žuri naprijed Vršajević. Vidi to Vuković. Bručić je malo daleko od njega, ali ipak prebrza lopta za Vršajevića. Mesarić. Barbarić i opet ima više prostora na ovoj desnoj strani, ali sada će Caktaš pritisnuti Borasa, pa će opet morati Barbarić pronaći slobodnog suigrača. Maleš, Trebotić. Brzo prema Borasu. I Boras malo na pamet, poklonjela lopta za Sušića, pa sada Ruben Lima. Može
Snažili to zaustaviti Jozinović, može, ali samo Barbariću da je izbacio aut. Caktaš. Ruben Lima. Ajdukov univerzalac, kojega su Krstičević evo, i Tudor koristili na brojnim pozicijama ove sezone. Nekako se ustalio u posljednje vrijeme na ovoj poziciji zadnjeg veznog. Pogreška Kuasija, ili bolje rečeno odlično čitanje igre Maleša. Sušić, Kuasi, od nje loptu Trebotić, Kramarić, Šito. Čeka ga Vršajević, Kramarić, izmakao je pozornosti Sušića, pa će pomoći tu i Bručić. Antolić. Bručić, Šito. I novi nesporazum igrača Lokomotive, još jedna poklon lopta za Gorana Blaževića. 38 nastupa ove sezone za Hajduk, najstandardniji igrač splitske momčadi. 40 utakmica je odigrao Hajduk, ukupno gledajući sva natjecanja. Samo dvije utakmice propustio je Goran Blažević. 7 puta je zanimljivo do sada u karijeri igrao protiv Lokomotive. Nikada nije uspio osjetiti slast pobjede, 4 puta kao član Šibenika i 3 puta na vratima Hajduk. Kažu da je na meti Bolonje u posljednje vrijeme. Vidjet ćemo hoće li napustiti splitske redove na kraju ove sezone. Kuasi. Kuasi. I pokazat će sudci da vidimo što. Loptu za vratara Lokomotive. Nije se tu ljutio, nije prosvjedovao Kuasi. Namješta to Dominik za ispucavanje Mesarića. Prekršaj sada na Kuasiju. I čini mi se da će i on trebati liječničku intervenciju, već su dolje spremni kod zapete puške Hajdukovi liječnici, ali pridiže se Kuasi i nastavit će ipak igru. Traži Sušić da mu neko priđe bliže, odlučio se za Milovića. Jozinović. Prošao je pljacu, Jozinović ima slobodnog Caktaša. Ruben Lima. Vraća se tu pomoć Kramarić i dobila se lopta Rubenu Limi. Sjajan udarac i još bolja obrana vratara Lokomotive. Gužva je bila tu, malo neopreznosti. Kramarić je imao loptu pod kontrolom, ali nije dobro vratio nekome od svojih suigrača i sve dobro iz drugog plana ispratio Ruben Lima i ponudio priliku za prvo pravo. Veliko isticanje Dominika Picka na vratima Lokomotive. Vidjet ćemo to kod prvog prekida nešto kasnije još jedan put. Bila je to ukupno 51. minuta. Jaca. Antolića u sredini koji bježi pozornosti Rubena Lime i sada pokušava pronaći Borasa, ali se vraća i dobro postavlja tu Jozinović, ali onda riskantna lopta u sredinu, opet to brzo osvaja Lokomotiva. Trebotić, Jaca i odabrao je krivu stranu za dribling, tu se ispriječio Kuasi. Evo još jednom te situacije. Tu je Barbarić imao loptu pod kontrolom u jednom trenutku i onda je on zapravo gurnio Rubenu Limi direktno na nogu, ali izvrsno je zatvorio taj kut svojih vrata Picak. Bručić. Šito. Antolić iz drugog plana, čekaju ga Hajdukovci. Antolić, Antolić 1-0 Lokomotive! 1-0 Lokomotive, 53. minuta, nije dovoljno energična, agresivna bila Hajdukova obrana da to očisti. Iz drugog plana došao je Domagoj Antolić, zabio svoj 9. pogodak ove sezone, drugi u kupu i donio prednost Lokomotivi.
Vidjet ćemo to sada još jedan put. Kako je neodlučna bila Hajdukova obrana, trebalo je to tamo od ranije reagirati. Peta njegova utakmica u kupu, zabio je Cibali onoj pobjedi 3-0. Pogledajmo još jedan put tu. Dva igrača Hajduka su bila prema njemu krenula, nitko nije bio dovoljno čvrst i Antolić je sjajno prošao, osjetio prazan ovaj daljnji kut vratara Blaževića i precizno poslao loptu na pravo mjesto. 1-0 Lokomotive, koja se zaista pokazuje kao tvrdi neugodan orah za Hajduk. Umeđu vremenu tamo Blažević treba liječničku intervenciju, pa ćemo ići odmah do Mirte da čujemo, dogledamo još jedan put u akciju Antolića, kako je na to reagirala klupa Lokomotive. Evo, ja samo mogu reći ovdje da je klupa Lokomotive proslavila ovaj zgoditak i da Tomislav Ivković čini se sprema i nekakve izmjene. Ovdje vidim da su tu na zagrijavanje poslao Čagu i Peku, koji su prvenstvo običavali ući umjesto Pjace i Kramarića u posljednjim minutama. S druge strane, na zagrijavanju Hajduka su Kiš i Maglica, i Stojanović, Kiš i Maglica, dakle napadači, što znači da Igor Tudor nema ništa drugo nego loviti, dakle, ovaj gol koji je Lokomotiva zabila na Poljudu, ništa drugo mu ne preostaje. Bio je na rubu živaca tu ovdje na ovom rubu trenerskog prostora nakon ovog postignutog pogotka Lokomotive. Da, još jedan put gledamo tu situaciju, jer Tudor je rekao da bi ga zadovoljila pobjeda bilo kakva ovdje na Poljudu, samo da ne primi pogodak. Sada se evo to dogodilo, želje mu se ne ostvaruju i morat će se Hajduk dramatično pobrinuti da promijeni neke stvari ako želi doći s izgledima u Maksimir. Evo statistike udaraca u okvir, to je surovo u nogometu, često puta jedan udarac u okvir i taj jedan je završio s pogotkom. Kuasi, možda može vratiti stvari na početak, ali otišlo je iznad grede. Još jednom ćemo vidjeti tu situaciju. Lijepo je tu prošao, driblingom izbacio jednog igrača Lokomotive, ali onda nije bilo preciznosti u udarcu lijevom nogom. U mjesec dana Igor Tudor dobio je, ili manje od mjesec dana, Hajduk i priliku da možda uđe u povijest Hajduka, da osvoji trofej, ali to je isto tako i dvosjekli mač, sve se može slomiti na njegovim leđima i pojaviti sumnja prije nego što je i počeo svoju pravu trenersku karijeru na klupi Hajduka. Ali to je rizik koji je morao preuzeti. Caktaš, Vuković, i Maleš je reagirao odlično, ispratio sve to, nije dopustio da lopta prođe prema Caktašu. Antolić, Šitum, ponovno Antolić, Šitum, borba tu s Vršajevićem, što će pokazati Burilo. Prekršaj za Lokomotivu. Nema dvojbe da je sada to strahoviti poticaj za Lokomotivu, koja je praktički iz ničega došla do jedne velike prednosti ovdje na Poljudu, a rekao sam da su bez straha došli na Poljud i sigurno da će ovaj pogodak rasteretiti još njihovu igru i sada bi trebali vidjeti to pravo lice Lokomotive zbog kojega tako suvereno drže drugo mjesto u HNL-u. Moram podsjetiti da je Lokomotiva ove sezone, gledajući dakle ovaj dio momčadi iz vrha, uspjela ostati neporažena protiv tri sastava koji su zajedno s njom u igri za Europu, ali da vidimo o tome nešto kasnije, da vidimo najprije ovaj pokušaj Pjace da prođe. Pjaca prebrž, Caktaš nije ostao dovoljno čvrst i kakva je to prilika bila, kako lijepo ubacivanje tu Pjace i iznenadila jačina te lopte, čini mi se Andreja Kramarića, to je moglo biti kobno za Hajduk. 57. minuta, ono što nije uspjevala Lokomotiva u prvom dijelu, sada odlično radi u drugom, probija bok, lako prolazi i Hajduk nije čvrst u duelima. I evo, nakon pogotka Antolića, sjajne prilike za Kramarića, međutim ostaje 1-0. Opet pritisak visoko napada na Hajduk, nema drugog rješenja, Milović mora to izbaciti. Opet dobro postavljeni Maleš,
Antolić, Vručić, Maleš i lopta mora van terena jer žali se neko na ozljedu od Hajdukovih igrača. Čini mi se bio Jakoliš, ali neće biti potrebe za intervencijom liječnika. Vratit će se lopta brzo u igru. Kola hitne pomoći prošla su tamo na sjevernu stranu. Znači li to da je netko ozlijeđen kod navijača Hajduka? Vidjet ćemo to možda nešto kasnije. U svakom slučaju, ajmo se posvetiti igri i zbivanjima na terenu da vidimo kako će Hajduk reagirati sada nakon ovog udara Lokomotive. Ruben Lima iza leđa Vršajevića. Maloča. Odmah ga napada tu Kramarić, pa Milović na ovoj drugoj strani. Sušić, Ruben Lima, Maloča, Jakoliš i lako je Mesarić osvojio tu loptu. Tamo je Vršajević napravio prekršaj već na Vručiću, nije mu dopustio da krene naprijed i Vršajević će također biti upozoren, ali i Vručić koji traži od suca, odnosno bio to, prostite, Šitum koji traži od suca da mu se pokaže žuti karton. Barbarić. Napamet ispucana, izbačena lopta jer je postao pritisak Hajduka, nije bilo slobodnog igrača Lokomotive. I evo sada nove pogreške bijelih. Sve više griješe tu Lima i Sušić koji ne uspijevaju iznijeti ovaj dio tereta sa središnjicom Lokomotive. I Hajduk je u problemima jer su mu odsječena oba napadača i samo ovako iz pogreške Lokomotive Kuasi i Vuković mogu doći do lopte. Kuasi iza leđa Jakoliš, ali čita to sve dobro za Lokomotivu. Mesarić i opet žuti, lako osvajaju loptu. Videli ste dio uglednika iz HNS-a. Boras. Mesarić. Antolić. Trebotić. Ovo je prejako, to ne može stići Kramarić i bit će aut za Hajduk. Vratio se Tudor na svoju poziciju, sjeo na klupu. A Ivković i dalje maksimalno koristi svoj prostor. 60 je minuta prošlo. Mirta, pretpostavljam da je puno življe na klupi Lokomotive. Se živost okrenula prema klupi Lokomotiva. Ono što čujem, Ivković svojim suigračima viče da igraju pametno i sigurno. Za sada im zaista ide dobro. S druge strane, nervoza na klupi Hajduka. Tudor se konzultira svojim pomoćnicima Juricom Vučkom i Harijem Vukasom što dalje napraviti i kako pokušati napasti Lokomotivu. Milović. Sušić. Teška lopta prema Vukoviću, to je već osuđeno na neuspjeh i Sušić uz pomoć Šituma to rješava, pa sada Antolić, Kramarić. Antolić žuri Šitum naprijed, zaostao je naravno Vršajević i jedino što mu preostaje prekršaja, kako je to već drugi u nizu na istom igraču, evo prvog žutog kartona u ovom finalu. Avdija Vršajević, 27-godišnjak, reprezentativac Bosne i Hercegovine, rođeni Tešanjac koji je promijenio dosta klubova preko Željezničara, Čelika, pa jedno vrijeme u Slovačkoj, pa u Češkoj i opet u Čeliku gdje je prošloga ljeta došao u Hajduk, pokazao se kao jedna vrlo solidna investicija bijelih. Evo pomoćnika ili prvog suradnika Igora Tudora, Jurice Vučka na klupi Hajduka. Lokomotiva je kratko to kombinirala tu i brzo izveden ovaj prekid. Kako nemaju problema s posjedom lopte jer su to uspjeli nametnuti Hajduku i u prvom dijelu, sasvim sigurno da sada u ovoj situaciji kada imaju prednost od 1-0 još će više probati zadržati loptu u svojim nogama. Barbarić. Boras. Uporni Pjaca, ali to ipak nije mogao stići. Ruben Lima.
Maloča. Dok ide ova akcija Hajduka, moram reći da je bilo vrlo lijepo od Hajduka i svih onih koji se brinu za to. Vidjeli smo u poluvremenu jedan poziv za našu veliku i splitsku, prije svega rukometašicu, sjajnu sportašicu, Dragicu Palaversu, Mijač, da 14. lipnja svi dođu na gripe, na jednu humanitarnu priredbu koju organizira dio splitskih prijatelja te sjajne rukometašice, prije svega Dijana Jelaska i Ivana Bučan-Pranolić, da pomognu toj fantastičnoj sportašici koja se bori s teškom bolešću. Nadam se da će i oni koji su uz ekrane, a u blizini Splita, svakako doći na taj nogometno-rukometni spektakl koji se priprema. Sprema se umeđu vremenu prva promjena kod Lokomotive. Dolje s brojem 17. Ivan Peko čeka svojih otprilike malo manje od pola sata. On je bio dugo ozlijeđen i nije spreman jednostavno za 90 minuta, ali sasvim sigurno jedan od onih igrača koji može donijeti još jednu prednost i recimo to kvalitetu više Lokomotivi. Probao je sada Kramarić iz ove pozicije, ali pogodio je onu drugu štangu tamo koja pridržava mrežu Gorana Blaževića. Ovo je žestoka reakcija Gorana Jurića, koji je prvi suradnik Tomislava Ivkovića na drugoj strani. Pjaca će izaći kod Lokomotive, uči Peko, ništa se neće bitnije mijenjati u rasporedu Lokomotivinih igrača. Peko će ići na ovu desnu stranu, zanimljiv igrač koji također je pokazao dosta ove sezone, ali evo, bilo je malo tih problema ipak s ozljedom. Vrlo solidna predstava Marka Pjace, nekoliko odličnih driblinga, prolaza, samo 18 godina ima taj igrač i nije lako u toj situaciji igrati na poljudu. Promjena i kod Hajduka, s brojem 9 ulazi Anton Maglica, a izašao je Ivan Vuković, koji se silno trudio u ovoj utakmici, međutim kao da se nije dobro uspjevao razumjeti sa svojim suigračima danas ovdje i ništa konkretnije naprijed nije uspio napraviti za Hajduk. Inače, ove sezone uz Caktaša, prvi strijelac Hajduka, Caktaš ukupno u svim natjecanjima 10 pogodaka, Vuković 9. Da vidimo što će pokazati Maglica. I on je imao problema sa ozljedama, nije ponudio onoliko koliko se moglo očekivati od njega. 22 utakmice, 4 pogodka, ali sada je zabio. Sada je zabio kada je Hajduku možda bilo potrebnije nego ikada iz situacije koja nije mirisala da se može potegnuti, ali ušao je i odmah okrenuo stvari na glavačke Anton Maglica. 66. minuta, 1-1. Vidjet ćemo to još jedan put. Naravno da je to razlog da proključaju tribine Poljuda i da se živne, a Blažević ovdje čini mi se konzultira se sa klupom Hajduka, traži, čini mi se, zamjenu ili novu liječničku intervenciju. Pogledajmo još jedan put, Kuasi, izvanredno proigravanje, malo je ostao slobodnog prostora tu za Maglicu, u krivu stranu je krenuo Mesarić i iz dokreta je izvanredno potegnuo Maglica, izbjegao zaleđe i zabio za 1-1. Nije proveo niti 60 sekundi na terenu. Peti pogodak koji će mu nedvojbeno biti najdraži u Hajdukovoj majici ove sezone. Zaustavlja se tu igra, čeka se sada ukazivanje pomoći tu Blaževiću. Mirta, da čujemo reakciju na Hajdukovoj klupi, iako su se dobrim dijelom svi posvetili tu Blaževiću i njegove ozljede. Tako je, dobra vijest za Hajduk, dakle ovaj zgoditak Maglice koji je ponovo u igri nakon odsustva zbog ozljede, a loša vijest je, čini se, to je ozljeda gležnja Gorana Blaževića kojeg bi sada on trenutku trebao zamijeniti Lovre Kalinić. Dakle, evo, nažalost, novi problemi za Hajdukovu klupu nakon Franka Adrijaševića i Blažević izvan igre. Evo, ili ipak se vraća, čini se da ipak sve u redu i kreće prema golu. Možda tako da ćemo vidjeti u nastavku, vidjet ćemo. Vidjet ćemo hoće li ostati pouzdani čuvar mreže Hajduka do kraja na toj poziciji. 67. minuta, čeka nas zanimljiva završnica. 1-1 je. Evo statistike gledajući po poluvremenima.
još uvijek je sve što se udaraca tiče na strani Hajduka, ali za sada još uvijek rezultat, rekao bih, koji više odgovara Lokomotivi, jer je zabila pogodak u gostima. No, ima još puno do kraja i ove utakmice i posebno uzvrata u Zagrebu. Nema zaustavljanja igre, očistio je to Mesarić, Milović. Jozinović. I malo ga je uhvatio strah na dolazećeg Peke, pa je to ispucao dosta nespretno, ali završilo je na nogama Sušića. Sada Vršajević, zaustavlja ga Šitum, Trebotić, Ručić, Maloča, Milović, Jozinović. I opet je to bilo dosta nesigurno, ali spasio je Ruben Lima. Maloča, Sušić, Maglica i zanimljivo proigravanje, odlična prilika, Jakoliš, Kuasi, Kuasi 2-1, kakav preokret, kakav povratak Hajduka u manje od 3 minute. 69. minuta, Kuasi za 2-1. Ludnica na tribinama Poljuda. Vidjet ćemo to još jedan put. Ispala je Lokomotiva tamo u onom dijelu gdje je bila najjača u ovoj utakmici, tu u sredini, i ostavljena je nekako na širokom prostoru ova njezina obrana. Kuasi je onako pravio dosta problema Lokosima u većem dijelu ove utakmice i sjajno je reagirao na ovo proigravanje Jakoliša, koji je lijepo tu ušao, nije ga uspio do kraja ispratiti igrač Lokomotive, i da nesreća za njega bude veća, okliznuo se Boras u najgore mogućem trenutku, vidio slobodnog Kuasija tamo, samo proslijedio, i Bjelokošćanin je bez problema zatresao mrežu Lokomotive i Ajduku donio prednost od 2-1. Konačno prava utakmica u nastavku, ali da vidimo odgovor Lokomotive. Ovo je bilo zaleđe. Je li to uzdrmalo žute ili nije? Vidim da je, čini mi se, Matijas Čago dolje pripremljen kod Lokomotive. Znači li to da Ivković ide u, recimo to, nekako zatvaranje utakmice i čuvanje barem ovih 2-1, jer ovaj pogodak na strani naravno može biti iznimno važan i bitan za Lokomotivu. Kuasi. Saktaš je probao iz ove situacije ovdje, ali dirao je netko od žutih loptu, pa će biti korner. Doći će do promjene. Trebotić ide van, ulazi Matijas Čago, a pogledajmo još jedan ovaj salto Kuasija natraške, i zaista atraktivan je taj igrač. U Splitu vole reći nogometno nije možda do kraja upotrebljiv, ali definitivno mu živosti i atraktivnosti ne nedostaje. Matijas Čago ulazi sada u sredinu da pomogne svojim iskustvom Lokomotivi da možda održi ovih 2-1, a u međuvremenu Caktaš spreman za novi korner. Šesti Hajduka u ovoj utakmici. Nešto malo povlačenja ima tamo u petercu, pa će to primiriti najprije Burilo. Caktaš, zanimljivo rješenje, niska, oštra lopta, nije stigao reagirati Maglica na nju. Kretanja, križanja u 16-tercu i bio je Maloča na lopti, ali je bila prejaka, nije uspio zahvatiti na pravi način, i netko je ipak do Lokomotivnih igrača bio u njegovoj blizini zadnji igrao, pa će biti korner. Sada s druge strane, kako nema Vukovića, mora se čekati dolazak Mije Caktaša na tu stranu. Ne prestaje pjesma od kada je Hajduk zabio izjednačujući pogodak, a ovaj drugi je donio onu pravu eksploziju i zadovoljstvo poljudskih tribina. Milović opet na prvoj vratnici, ali poziva tamo Burila. Je li to bio Domagoj Ljubičić ili Daniel Trampus, teško mi je reći. Da vidimo.
kratke konzultacije. Ovo je došlo s tribina. Ali u pitanju baklja ili nekakav oštri predmet, u svakom slučaju ne izgleda lijepo. Možda Mirta može otkriti o čemu je riječ. Ne znam, evo ja ovdje isto gledam o čemu se radi. Ovo možda nije dobra situacija, moram reći, evo da sam saznala da je jedan od navijača prije nekih 15 minuta kad su krenula ona kola hitne pomoći prevlačen u bolnicu. Kuasi je bio u solidnoj situaciji da potegne još jednom prema vratima Lokomotive, ali sada nije dobro zahvatio loptu i sada pokušaj žutih da brzo izađu naprijed. Vršajević opet na pogrešnoj strani. Sušić pa Kuasi. Kuasi. I to je bilo preambiciozno, neuhvatljivo sasvim sigurno za Caktaša. Čago. I nesporazum s Kramarićem, pročitao je njegovu namjeru na vrijeme Maloča. Kuasi. Ide naprijed Jakoliš. Ruben Lima. Milović dugo širi tu ruke, čeka tu loptu Jozinović i neće je dočekati. Kako sada stvari stoje, evo novog prekršaja. Jakoliš je morao na taj način reagirati jer je postala opasnost da sjevne kontra. Prekršaja u dosadašnjem dijelu ovoga finala. Još je nešto više od 15 minuta do kraja. Antolić. Peko, pa nešto više prostora ima Bručić sada na toj strani. Bručić tražio je niskom loptom Šituma, nije došlo do njegovih suigrača, u međuvremenu je Čago igrao rukom. Svaku priliku koja mu se pruža tu kad je njegov igrač u blizini, Igor Tudor koristi da ga upozori savjetom. Sjajna igračka karijera iza njega, kao uostalom i iza Tomislava Ivkovića na drugoj strani. Maglica i izbacio je to Bručić. Nije uspio iznijeti loptu do kraja Čago. Sada dolazi Ruben Lima, evo prostora za udarac i sjednulo je to pored vratnice. Još jednom Sušić. Milović, Mesarić. Traži se tu Kramarić, pritrčava i prihvaća tu loptu Peko. Ali čvrst je Ruben Lima. Kuasi, ima dosta prostora. Žuri Jozinović s ove strane. Kuasi, da vidimo za koga će se odlučiti. Za Maglicu. Kuasi, neodlučan Maleš, čeka ga na udarcu. Caktaš dolazi iz pozadine, sada Vršajević i nije uspio do kraja zavrnuti loptu onako kako je zaželio. Laka je to bila zadaća za vratara Lokomotive. Antolić. Sada je ostalo nešto više igrača Hajduka od traga izvan igre i otvara se prostor za brzi udar Lokomotive. Ručić. Kramarić. Šitum. Nema zaleđa, zaspala je opet, zastala Hajdukova obrana, Kramarić, evo prostora za Antolića, opet može potegnuti Antolić. Nije bio tako prezitan kao u onoj 53. minuti, ostaje 2-1. Vidjet ćemo to sada iz ovog drugog kuta još jedan put. Jozinović je pokušao doći u blok tu s rukama od traga. Naravno da ne bi slučajno dodirnuo tu loptu, ali bio je prespor, ali
Na njegovu sreću Antolić nije bio precizan. Maglica. Caktaš. Vršajević. Sada Hajduk naravno pokušava maksimalno kontrolirati, držati loptu, jer okrenulo se sve brzo u samo 3 minute. Stigao je do prednosti. Zaleđe Jakoliša. Tudor inače malo u onoj utakmici protiv Splita eksperimentirao sa postavom Hajduka, s rasporedom igrača, priznao da to nije bilo najsretnije rješenje i preuzeo je odgovornost na neki način za tu utakmicu, ali danas je Hajduk vratio se onom rasporedu koji je imao veći dio ove sezone i evo, sa ovim promjenama koje je napravio, s ulascima prije svega Maglice, donio jednu dodatnu živost, isplatilo mu se i Hajduk je od 0-1 došao do 2-1. Čago. Antolić, Poras, Peko, već vrsti start Jozinovića, to će biti prekršaj. Još nismo vidjeli pravi potez Ivana Peke, ali je Lokomotiva izgubila prodornost tu na toj strani, odlaskom Pjace na klupu. Šitom, Šitom, traži tamo Kramarića, ali je odlična reakcija, malo će, pa sada dvojica protiv četvorice, Kuasi. Maleš će čisto lijepim blizećim startom uzeti tu loptu, iako se neki gledatelji ljute, misle da je bio prekršaj. Međutim, dobra procjena Burila, Milović. I sada malo neopreznosti Peke, tu suđen prekršaj. Tražić je ipak Burilo da pruže ruku jedan drugome, pokazuje vrlo jasno da je on tu da sudi, a ne da igrači donose sami svoje presude. Još jednom te situacije, visoko podignuta noga Peke, nije dvojbeno da je bio prekršaj. Sušić. Opravit će njegovu pogrešku Maloča, pa sada Vršajević. Sušić. Maloča. Milović, 80. minuta je u tijeku na Poljudu. Barbarić samo do Rubena Lime. I ovo je ovako gurnuti tu dubinsku loptu prema Kuasiju, bilo je prejako. Šito, Maleš, Boras, Peko, ponovno Boras, Antolić, Antolić i dobro postavljeni Jozinović. Kuasi. Biće to novi prekršaj Peke i zbog ovog napucavanja lopte sada će dobiti, vjerujem, žuti karton. To je prvi igrač Lokomotive koji ulazi u bilježnicu Andreja Burila. Caktaš. Na desnoj strani u ovom drugom dijelu, Jakoliš je prešao lijevo. Borbeni Sušić uspjeva osvojiti za trenutak loptu, ali onda preuzima to Mesarić. Da vidimo sada Bručića i Vršajevića. Aut je za Lokomotivu. Kramarić, Čago. Na širokom prostoru ostavljen ovdje Peko. Vidi li ga Čago? Vidi, ali je to prejaka lopta i Peko to ne može stići. To su situacije koje čeka Lokomotiva, ali opet kao i u prvom dijelu nedostaje te mirnoće u završnom proigravanju. Tu se u jednom trenutku samo otvorio mali prostor, ali nije ga Lokomotiva iskoristila. U međuvremenu opet nova intervencija liječnika, sada je Kuasi ostao tamo ležati. Vidjeli ste Igora Tudora koji je stalno razgovara s klupom, sa svojim pomoćnicima, sluša njihove savjete, sada traži Caktaša da dođe na kratke konzultacije. Hoće li doći do nekih novih promjena? Čini mi se da da, već vidim dolje sudca da je spreman s onim malim semaforom.
Hajduk je čini mi se na redu, ide na novo osvježenje, zadnju promjenu koju ima pravo obaviti Igor Tudor u prvom dijelu. Izašao je Andrijašević nakon ozljede, u nastavku je ušao Maglica umjesto Vukovića, a Jakoliš je zamijenio Andrijaševića. S brojem 3 Daniel Stojanović dolazi i ide tamo zanimljivo na tu desnu stranu. Izašao je Kuasi, strijelac drugog pogotka za Hajduk, koji pozdravlja tribine i dobiva zasluženi pljesak. Stojanović, Branić, vidjet ćemo kako će se snaći na toj poziciji, ali je sasvim jasna ideja Tudora da proba zaustaviti Lokomotivu, koja je za sada ozbiljnije pritišće po toj lijevoj nego po ovoj desnoj strani. Maglica za Jakoliša, tu je Barbarić, izlazi Picak na vrijeme s vrata i rješava Lokomotivu moguće glavobolje. Ršajević. Ršajević čekao je tu loptu Stojanović, ali je to bilo dosta naivno odigrano i još je Stojanović tu napravio sada prekršaj na Ručiću. Žuri sada Lokomotiva. Barbarić. Šest minuta do kraja, plus sudačka nadoknada. Antolić. Ručić. Čago. Ponovno Antolić. Boras. Pokretljiv je Hajduk sada i uglavnom svaki igrač preuzima onoga za kojeg je zadužen i zbog toga ta kombinatorika Lokomotive više ne može donijeti kvalitetnu loptu naprijed, a u međuvremenu je ovdje novog zaustavljanja igre još jedan prekršaj, čini mi se, Borasa. Milović. Sušić. Još uvijek Sušić, nema baš puno slobodnih suigrača, ali je uz dosta sreće lopta u nogama Maglice, pa neugodan start na Barića koji ostaje ležati i suđen prekršaj. Ispričava se tu Maglica. Sve će u redu biti s Tomislavom Barbarićem, nema potrebe za liječničkom intervencijom. Prekršaj za Lokomotivu. Mesarić. Kramarić lijepo spušteno za Šituma. Maleš. Antolić, stiže iz pozadine Boras, Peko, Antolić, Čago i opet riskantno proigravanje tu gdje je najgušći bio Hajduk. Caktaš ima loptu u nogama, ali ovo preambiciozno bilo, to Stojanović jednostavno ne može stići. I dalje posjed na strani Lokomotive, ali kao i u prvom dijelu, premalo je njenih kvalitetnih dolazaka pred vrata Hajduka. Uspjeli su ostvariti onaj jedan sjajni prodor s Antolićem, doći do pogotka koji će biti zlata vrijedan za uzvratnu utakmicu. Međutim, gledajući ukupno igru Lokomotive, ipak imam dojam da su ostali malo dužni u ovom finalu ovdje. Lopta je za Hajduk, pa se odmah naravno sele naprijed dobri splitski skakači, prije svega Milović i Maloča, ali i Stojanović. Da vidimo, samo da vidimo hoće li trebati liječničku pomoć. Jedini Lokomotivin strijelac za sada Domagoj Antolić. Ne, sve će biti u redu s njim. Novi udarac iz kuta za Caktaša. 9-0 u kornerima za Hajdu. Sada nije stvorio neku ozbiljnu prijetnju Hajduk iz tih prekida. Opet je nešto malo više povlačenja tamo. Maloče sada u petercu. Caktaš i izvanredan potez
izvanredan potez Maglice, završilo je na gredi, još nije prošla opasnost za vrata Lokomotive, ali sada ipak je uspio osvojiti loptu tu za kratko samo, čini mi se, Antolić, ali evo novog naleta Hajduka i ispred Jozinovića čisti to Barbarić. 88. minuta, vidit ćemo to još jedan put, iz vrlo neugodne, teške pozicije, pogođena greda, Maglica u padu, ali lopta kao u prvom dijelu Sušiću nije htjela proći, nije htjela okrznuti to pa ući u mrežu, nego se vratila u polje. Jozinović i još jedan prekršaj Peke. Ostavit će samo jednog igrača u obrambenom zidu jer puno je bijelih tu u šestestercu, pa mora tamo doći Peko preuzeti nekoga. Caktaš. I što je sada htio Mio, teško je objasniti. Lopta je za vratara Lokomotive. Mesarić. 90. minuta je u tijeku. Jedan od posljednjih pokušaja Lokomotive. Čago. Šitum. Kramarić. Maleš. Antolić. Iz pozadine je Boras. Ponovno Antolić. Najdominantniji igrač Lokomotive u nastavku. Ne samo zato što je bio pogodak, nego zaista što se stalno nudio, puno kretao i nekako bio najraspoloženiji. Peko. Kramarić. Kramarić ide i dalje. Kramarić i Milović nije uspio zaustaviti loptu, ali jest maloča. Iznosi to sada Sušić. Pokušaj brzog izlaska Hajduka. Stojanović. Vršajević dolazi tamo ubrzanim korakom po boku. Krenuje napred i maloča. Vršajević, evo Maglice. Maglica spušta to. Maglica tamo, ali ne prate do kraja. Ni Stojanović, ni Sušić i kupi loptu u vratar Lokomotive. Tri minute još. Tri minute sudačke nadoknade u ovoj prvoj utakmici finala. Hoćemo li vidjeti još jedan pogodak ili će završiti s rezultatom koji će ostaviti otvoreni nadu i za Hajduk i za Lokomotivu. Ima Ivković pravo na još jednu promjenu pa će i to obaviti za nekoliko trenutaka u prvom prekidu. Maleš. Kramarić. Čekao je loptu u nogu Šitum i presporo je to gurno Kramarić, pa je Šitum ušao u zaleđe i ovako revoltiran napucao tu loptu izvan igrališta. Kramarić će otići na klupu, odnosno prema slačionici. Ući će s brojem 3 Mario Musa. Evo još jednom te situacije, bila je vrlo čista i jasna. Svjestan je toga bio i Mario Šitum. Andrej Kramarić ide dakle prema svlačionici. Prvi strilac Lokomotive ove sezone, ukupno 18 pogodaka, 15 u HNL-u, 3 u Hrvatskom nogometnom kupu. Njegova najbolja sezona, apsolutno u karijeri, u onoj svojoj najboljoj kada je bio u Dinamu. 34 utakmice, 11 pogodaka 2009. 2010. Šajević. Stojanović. Ponovno Vršajević. I sada su to blokirali žuti. Maleš ima priliku to možda iznijeti brzo naprijed. Antolić. Prevario je dvojicu Splićana. Antolić. Slobodan mu je Peko na ovoj strani. Ide mu susret Jozinović. Peko. I on voli dribling, ali nije prošao pored Sušića i Jozinovića. Jozinović, gradi se tu Boras, ali spretan je Jozinović i uspjeva izboriti novi prekršaj. Iščupao je zadnje snage, tome snage Jozinović da bi osvojio ovu loptu i sačuvao je za Hajduk, koji sada ne žuri da izvede taj slobodni udarac, jer na neki način vrijeme radi za njega. Zadnjih 40 sekundi sudačke nadoknade.
Sršić. Pokazuje mu Maglica gdje da gurne tu loptu. Barbarić. I suđen ipak prekršaj u napadu Antona Maglice. Mesarić. Vručić. Čago. Ponovno Mesarić. I ovoga trenutka osječki sudac Andre Burilo šalje momčadi prema slačionici, gdje ćemo jedan srdačan stisak ruke trenera Tomislava Ivkovića i Igora Tudora, i vjerujem da ćemo odmah čuti njihova razmišljanja o ovom finalu. Završilo je dakle 2-1, vjerujem da je trener Lokomotive itekako zadovoljan tim rezultatom. Evo pokraj mene Tomislav Ivković, trener Lokomotive, kako ste zadovoljni svoj momčadi i ovoj utakmici? Pa dobro, bilo je teških trenutaka, mogli smo i bolje. Ja mislim da je Hajduk zasluženo pobjedio. Mi smo igrali premalo vremena dobro. Igrali smo vrlo dobro drugo poluvrijeme do 65. minute kad smo zabili gol i kad smo imali šansu za drugi. U tom momentu smo mislili da je utakmica dobivena jer smo imali totalnu terensku predmoć. No međutim, utakmice se dobijaju kad sudac svira kraj. Nezahvalno je prognozirati, međutim, može li ove godine Lokomotiva napraviti evo i čudo u ovom hrvatskom nogometnom klubu? Tako je iznenađenje posljednji put bilo 92. godine kad ga je Inker osvojio Rabuzinovo sunce. Pa ja sam uvjeren da možemo. Ovaj poraz od 2-1 je isto kada smo igrali 1-1. Mi moramo dobiti utakmicu svakako. Tako ćemo igrati isto kao što smo tu igrali. Čestitam Hajduku na pobjedi, a ja se nadam da ćemo biti uspješni u drugoj utakmici. Evo, hvala lijepa, naravno i vama čestitke. Mi ćemo sada pokušati doći do trenera Hajduka Igora Tudora. Igora, jeste li zadovoljni? Trenerski debi na Poljudu, pobjeda, preokrenuli ste zaista rezultat u nekoliko minuta, možemo reći. S obzirom da smo gubili 1-0, zadovoljan sam sa 2-1. Mislim da je realno naša pobjeda trebala biti puno veća. Imali smo puno više šansi, inicijative. Nogomet je taj, primiš gol i kad si bolji. Momcima naklon do poda, odigrali su herojski, sa karakterom, znači pokazali su da nema predaje i takav Hajduk treba biti uvijek. I još ste jednom pokazali da na Poljudu, naravno kad su navijači u ovakvom punom zamahu, zaista nema nepobjedivih momčadi. Fantastično. Prepoznali su ovo što daju momci na terenu, nagradili ih, a onda su oni normalno sa tim uzvratili jednakom mjerom i sa kvalitetom koji su unijeli pojedinci, ali i svi oni koji su igrali od početka zasluženo pobjedili. Iako ste kao favorite, evo vi sami navodili prije početka utakmice Lokomotivu s obzirom na ovo stanje na prvenstvenoj ljestvici. Ja ponavljam, mislim da smo danas bili puno bolji. Puno bolji, 2-1, mi smo zadovoljni, smo gubili. Međutim, po prikazano možda je trebalo biti malo i više. Oni su imali praktično jedan šut na gol i to iz nekakve naše pogreške. Imali smo inicijativu, dominirali, imali šanse, imali dvije stative, ali nogomet je takav, ovo je prvo poluvrijeme, čeka nas kao što sam najavio, drugo poluvrijeme. Još jednom naklon do poda mojim momcima, herojski. Hvala lijepa, mnogo sreće naravno i čestitke. Eto, poštovani gledatelji, toliko sa terena Poljuda. Hvala lijepo Mirta, evo dakle čuli smo trenere koji su bili zaista vrlo elokventni, jako rekao bih točni u procjenama onoga i bez okrivljivanja bilo koga, jednostavno su vidjeli i pogreške i prednosti svojih momčadi, vjerujem da će oba biti na kraju zadovoljni. Hajduk jer ima tu prednost od 2-1, Lokomotiva je zabila pogodak u gostima. Vidjeli ste statistiku koja potvrđuje definitivnu premoć Splićana u ovoj utakmici, 15 udaraca, 8 u okvir, završila su 2, dakle iza leđa vratara Lokomotive. Lokosi 5 pokušaja, 1 pogodak i taj jedan je dakle zlata vrijedan za njih. Nakon 2 godine Hajduk je dobio Lokomotivu, nakon 470 minuta zabili su prvi pogodak Lokomotivi i da njihova radost bude veća, dobili su 2-1, prema tome sve je otvoreno. 22. je uzvrat u 20 sati i 15 minuta. Budite s nama, cijenjeni gledatelji, i to je utakmica koju ćete vidjeti na Hrvatskoj televiziji za jedan od 2 trofeja hrvatskog nogometa ove sezone. Hvala na pozornosti za večeras, srčan pozdrav s Poljuda.